Već 30 godina korupcija se smatra jednim od najvećih problema hrvatskog društva. Samim time percepcija korupcije među građanima je iznimno velika. U isto vrijeme ti građani donose ciglice kave medicinskim sestrama u bolnice, nose butelje vina mentorima na fakultete. To njihovo ponašanje se naziva sitnom korupcijom i često se objašnjava bilo kulturološkom tradicijom ili navadama hrvatskog društva koje to jednostavno voli nagrađivati i poklanjati stvari za obavljeni posao, a također se i koristi kao objašnjenje nemogućnosti da se korupcija u hrvatskom društvu uopće iskorijeni. Pa kako ne možete iskorijeniti tu sitnu, malu korupciju, tako ne možete ni onu koja je povezana sa ministrima ili zastupnicama u Hrvatskom saboru. Gongovo je istraživanje pokazalo da je uz tu individualnu odgovornost uvelike važan fokus i na institucije, odnosno slabost institucija koje vode tome da građani ne da žele, nego moraju korumpirati kako bi dobili ono što im javna institucija treba dati jer je njezin posao. Politički akteri, prije svega vladajuće strukture, nisu spremne prepoznati institucionalne slabosti koje omogućuju korupciju. Upravo zato imamo s jedne strane situaciju da vlada proizvodi stotine stranica različitih strategija, osniva različita tijela, a korupcije istovremeno cvate. Drugim riječima, uzroci korupcije mi ih vidimo u slabosti institucija, a ne u moralnom posrnuću takozvanog malog čovjeka. Zato je osjećaj da ne postoji borba protiv korupcije. Zato su njezini rezultati porazni. Intervjuirala sam osobe iz pravosuđa, politike, medija, aktiviste koji se dugi niz godina bave korupcijom u Hrvatskoj, one koji su bili promatrači ili su se i aktivno borili protiv korupcije. Većina mojih sugovornika je svjesna duboke ukorijenjenosti takozvane sitne korupcije, ali također upozoravaju da je ishodište negdje drugdje, u političkim elitama, u onima koji kreiraju sustav i održavaju ga takvim da neprestano generira korupciju. Posebno bih izdvojila da su mnogi sugovornici upozorili na one u političkim elitama pripadnike vladajućih političkih struktura koji su već i osvijestili postojanje slabosti u institucijama, ali ih i dalje održavaju i tako i dalje generiraju korupciju u Hrvatskoj. Na kraju svega, Gongovo istraživanje pokazuje da problem korupcije nije problem jedne trule jabuke koja uništava cjelokupan sustav, nego da je problem unutar same institucionalne strukture, da je struktura institucija koje su formirane u hrvatskom političkom sustavu takva da jednostavno vodi koruptivnom ponašanju. Dakle, da to prevedemo na svakodnevni jezik, trula je cijela gajba jabuka, a ne samo jedna pojedina jabuka. Tako da, problem koji iz toga proizlazi je povezan sa činjenicom da ako nemate povjerenje u institucije, a nemate ih ako smatrate da su korumpirane, onda i nećete ni koristiti te institucije i nećete smatrati uopće politički sustav legitimnim. A nelegitimnost onda vodi osjećaju da demokracija ne radi za vas i mogućnosti da se pojave takvi antidemokratski, demagoški, populistički političari i političarke koji će vas uvjeriti da demokracija u biti nije jedina igra u gradu. I da onda u biti loša korupcija, odnosno visoka korupcija u Hrvatskoj, može voditi uopće propasti ne samo pojedinih institucija, nego demokratskog političkog sustava u cjelini.